Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik. Evo što je obilježilo današnji dan. Zaboravka predsjednika Josipovića u Vukovaru do izražaja došla nečuvena praksa. Predsjednički protokol svim silama ograničava novinarsku slobodu postavljanja pitanja i doslovno određuje što se predsjednika smije, a što ne smije pitati. Osječki park Kralja Tomislava pretvorio se ovih dana u umjetnički postav na otvorenom. Materijal je lišće, a inspiracija radost. Jeste li za vrhunsku glazbu? Osijek ovoga vikenda za vas nudi pravu prigodu. Memorijal Franje Krežme, međunarodni susret mladih gudača. Predsjednik Ivo Josipović boravio je danas u Vukovaru. Došao je održati predavanje za članove udruge sudaca, no prethodno je obišao mjesta stradanja i u tim se prilikama susreo s novinarima. Iz predsjedničkog protokola novinari su više puta izričito upozoravali kako nema pitanja izvan teme posjeta Vukovaru, što je mnoge novinare pokolebalo, ali neke ipak nije. Tako primjerice, predsjednik Hrvatske nije htio komentirati puštanje Vojislava Šešelja na slobodu, iako se to upravo na mjestu najvećeg stradanja Hrvata u Domovinskom ratu od njega očekivalo. Osim toga, iako državna vlast ima ozbiljnih problema i primjedbi od strane braniteljske populacije, Josipović je naglasio kako ne vidi potrebu zašto bi se sastajao s predstavnicima Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara, niti braniteljskim udrugama. Predsjednički protokol pokušao je, ali nije uspio spriječiti novinarsko pitanje o Josipovićevom susretu s bivšim srbijanskim veleposlanikom Cvjetičaninom. U nastavku pogledajte na koja je pitanja predsjednik htio odgovoriti, a na koja ne. Gospodine Josipoviću, koji je vaš komentar na puštanje Šešelja? To nećemo ovdje. Hvala vam. Hoćete li se sastati sa predstavnicima stožera? Braniteljskih udruga. Molim, ne razumijem. 26 braniteljskih udruga je u Vukovaru. Pa evo, neki su došli, neki nisu. A hoćete li se sastati s predstavnicima stožera? Ne, nema razloga. Nisam. Dobro, hvala vam. Hvala. A možete li iskomentirati je li bilo pogrešno sastajati se sa srbijanskim veleposlanikom Cvjetičaninom iza leđa tadašnje vlade? Ma kakva leđa, kakva, pa ja tad nisam uopće bio u vladi, nisam šta radio, nisam bio vlast. Izašle su neke informacije, pa narod zanima. To smo već prokomentirali. Je li bilo pogrešno, nije? Ma šta bi bilo pogrešno dati nekome knjigu, šta? Je li tako? Ja mislim da su se lijepo sramotili oni koji su pričali o onim silnim dokumentima tajnim koji su kao dani, je li? Tako, i čak u Saboru su se sramotili. Hvala. Hvala vama. Govorili smo se da nećemo. Nastavljamo s ostalim aktualnostima. Prije 25 godina srušen je Berlinski zid. Cijela Europa bila je ushićena što je 28 godina star zid tada pao. No jesu li od te 1989. nade i očekivanja od poslije hladnoratovskog svijeta splasnula i kako taj događaj danas izgleda u očima političkog komentatora Jaroslava Pecnika donosimo u idućem osvrtu. Sutra, 9. studenog, navršava se 25 godina od rušenja Berlinskog zida, hladnoratovskog simbola politički i ideološki podijeljene Njemačke, Europe i zapravo čitavoga svijeta. Ali tom su 9. studenom 1989. prethodili brojni dramatični događaji diljem takozvanog istočnog bloka, od Poljske i Mađarske preko Čehoslovačke do istočne Njemačke, koje je komunistički Kremlj od svršetka Drugog svjetskog rata tretirao kao svoje kolonije i sastavni dio svog ogromnog i na izgled granitno čvrstog socijalističkog imperija. Osim toga, i sam je Gorbačov, tvorac politike perestrojke, pokrenuo u Sovjetskom savezu snažne reformske procese liberalizacije koji su se potom nezaustavljivo proširili cijelim socijalističkim lagerom, otvarajući ljudima nove, do tada nezamislive prostore slobode i demokracije. Zato rušenje Berlinskog zida u simboličkom i konkretno povijesnom smislu predstavlja epohalnu prekretnicu 20. stoljeća, jer se srušio jedan reprezentativni, totalitarni sustav. Ljudi su počeli slobodno disati, otvorile su im se nove mogućnosti života i djelovanja, ali to oduševljenje novoosvojenom slobodom tijekom procesa takozvane postkomunističke tranzicije, a u stvari divljeg kapitalizma, ubrzo je splasnulo, jer se u novim povijesnim okolnostima ogromna većina stanovnika istočnog bloka naprosto nije snašla niti bila spremna, a ni sposobna sagledati što se to stvarno dogodilo. U razdoblju od 1990. do 2010. u izgradnju i obnovu istočne Njemačke, vlada u Berlinu uložila je preko 1600 milijardi eura.
To je nesumnjivo doprinjelo bržem rastu životnog standarda i privrednoj modernizaciji istoka zemlje, ali mentalne podjele između takozvanih zapadnjaka i takozvanih istočnjaka ne samo da su ostale, već su se i produbile. Stare su vrijednosti bile srušene, a nove još nisu bile uspostavljene ili preciznije rečeno nisu bile i još uvijek nisu usvojene. Ljudi su dobili slobodu, ali izgubili su sigurnost i to je problem s kojim se milionske mase takozvanih tranzicijskih zemalja još uvijek teško nose. Ili kako je to nedavno u Leipzigu, prigodom obilježavanja početka masovnih antikomunističkih demonstracija u istočnoj Njemačkoj koje su prethodile rušenju Berlinskog zida, rekao aktualni njemački predsjednik Joachim Gauck i sam sudionik tih povijesnih događaja, mnogo toga zajedničkog povezuje nas, ljude istočnog bloka, dugogodišnje iskustvo teške potlačenosti i bespomoćnosti da se suprotstavimo nepravdi, ali i građanska i ljudska hrabrost pojedinaca i grupa da promjene stvari na bolje, da se usprkos progonima, šikaniranjima i uhićenjima organiziraju i mobiliziraju, uvjereni da je moguće srušiti i najokrutniju diktaturu, samo ako postoji jaka kolektivna volja i želja da čovjek svjesno preuzme odgovornost i sudbinu društva u svoje ruke. Kada je pao Berlinski zid, mislili smo da je svršilo doba hladnog rata, te da nas, barem u Europi, čeka stoljeće mira i prosperiteta. Ali danas smo svjedoci kako su nas okupirala nova i teška iskušenja terorizma, fundamentalizma, nasilja, anarhije, građanskih ratova i slično. Umjesto stabilnih država i društava danas imamo mnoštvo zajednica u raspadu. I upravo je stoga danas, 25 godina kasnije, prevažno prisjetiti se iskustva i uduševljenja tog vremena, jer nas jedino to u vrijeme sveopće krize iznova može inspirirati na velike društvene i demokratske poduhvate koji nam nužno predstoje ukoliko želimo da i mi i naša civilizacija mirno živimo. Nakon još jedne uspješne slame koja je ove godine održana na Šećeranskom jezeru kraj Belog Manastira, osječki lendard umjetnik Nikola Faller svoj opus 4-godišnja doba nastavio je u Osijeku. Park kralja Tomislava pretvorio se ovih dana u veliki postav na otvorenom, a za izrađivanje motiva na temu radost poslužilo je lišće kao zaštitni znak jeseni. Faller je ovaj put asistente imao u učenicima osječkih osnovnih i srednjih škola. Parkovi su zasigurno najljepša osječka jesenska razglednica. Priroda je lišće obojala u stotine boja, učinila ga zahvalnim materijalom za land arta u osječkim okvirima, zato se vrstu umjetnosti vezuje samo jedno ime, Nikola Faller. Jesen je momentalno u najljepšem svom izdanju i počinje zapravo izložba grabljenja lišća. Protekla 2 tjedna sam vodio 7 radionica, 2 osnovne škole, 2 srednje, stambena zajednica udruge Breza i sa studentima Osječke umjetničke akademije. Mladi asistenti uživali su u stvaranju najrazličitijih motiva, kistove, olovke i bojice u ovom su slučaju zamijenile grablje. Pa da se grablja liši i da radimo neke likove od lišća. Koja je tvoja ideja, što ti radiš? Pa je tu sam sad napisao Osijek. Radimo svašta, pravimo srca i to. I ovo moramo napuniti sa crvenim i žutim lišćem. E kako je lišće za raditi? Ima. Pa dobro je. Je lakše crtati sa nekim bojicama ili svojim lišćem raditi? Pa sa bojicama lakše. Ali ovo dobro ide. Da. Kako je ovogodišnja tema bila radost, umjetnici su doista dali mašti na volju i lišćem poslali zanimljive poruke ili utjelovili svoje mladenačke uzore. Ti upravo stojiš u glavi Ronalda, čuvenog nogometaša. Ovdje je jedan kratki jedna kratica BFF, to su 5 djevojčica jučer radili, ni ja nisam znao šta to znači, ali kažu best friends forever. Iza imamo jednog velikog diva. Pima je od tu još srca, kućice. Izazovu nije mogao odoliti niti osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, koji je zahvaljujući land artu na lišće počeo gledati nešto drugačije. Mi kao obični građani kad prolazimo gradom smetaju nam i lišće i snijeg i sve ono što pripada određenom godišnjem dobu, a kad zapravo umjetnik uzme stvari u svoje ruke onda nam otkrije kroz svoju kreaciju da sve što je uz nas, oko nas, ima svoju vrijednost i zato mu se zahvaljujem. Skulpture od slame ili snijega nisu novost u svjetskim okvirima, ali ovakva vrsta umjetnosti jedinstvena je u regiji, pa se radi o još jednom adutu u trci Osijeka za titulu Europske prijestolnice kulture 2020. godine, a sam umjetnik
već za koji dan kreću planiranje zimskog Glend Arta. Samo snijeg je još neizvjestan, ali evo, ova godina kak je luda, ja mislim da će biti snijega. S dolaskom jeseni i hladnijeg vremena šetnje više nisu tako ugodne i sve se kraće zadržavamo vani, a hladnoća slično djeluje i na većinu životinja. Neke od njih nemaju privilegiju boraviti u toplom domu, već su prepuštene same sebi na gradskim ulicama ili su u nešto sretnjoj varijanti svoj privremeni dom našle u nekom od osječkih skloništa za napuštene životinje. Udruga Pobjede, koja skrbi o nemetinskom azilu na Trgu slobode, pozvala je stoga građane na udomljavanje. Ja se zovem Dalibor Benić, a ovo je moj prijatelj Barni. Iz azila je. Brinem se da ne bude žedan ni gladan. I jako ga volim i nijednog drugog psa ne bi na svijetu osim ovog. Barni je imao tu sreću da pronađe topli dom i skrbnika te prijatelja za cijeli život. Ipak u nemetinskom azilu još uvijek je 200 pasa koji trebaju vašu pomoć. Desetero ih je danas ovdje na trgu, 190 nam ih je ostalo u azilu danas. Evo, nadamo se da će se građani odazvati pa da ih barem prošeću. Evo, da ne budu svi tužni što se danas nisu mazili, prejedali ovdje na trgu i tako dalje, družili. A ono što je zapravo cilj današnje čitave akcije, da potaknemo ljude da udomljavaju pse. Jer podaci pokazuju kako se u Hrvatskoj svake godine kupi točno onoliko pasa koliko ih prođe kroz skloništa za napuštene životinje. Svi ovi psi imaju šansu za topli dom, a oni koji su veći dio svog života proveli na hladnom, to itekako znaju cijeniti. Nažalost, na svakog psa koji ode imam barem 10 kandidata, odnosno kandidatkinja koji bi trebali doći u azil. Naš moto je zapravo, kada udomite psa iz azila, spašavate dva života. Život onoga psa kojeg uzmete iz azila i život onoga psa koji će s ulice doći na njegovo mjesto. Podršku akciji dao je i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, te kupnjom majice pomogao radu Udruge Pobjede. Nema dvojbe da je pas najbolji prijatelj čovjeku. Došao sam provjeriti danas je li čovjek psu najbolji prijatelj. A čovjek će psu u istinu postati najbolji prijatelj onog trenutka kada baš svaki pas bude tretiran kao živo biće koje ima osjećaj i poznaje bol. Naši sugrađani imaju priliku potpisati peticiju koja je doduše simboličkog karaktera, ali evo, želimo pokazati i gradu, a i široj našoj zajednici, odnosno na nivou cijele Hrvatske, da je većina ljudi stava da se u skloništima životinje ne smiju usmrćivati nakon 60 dana, odnosno kakva su to skloništa koja se usude skloništima nazivati ako se tamo psima odbrojavaju dani. Takva skloništa nažalost postoji i na širem području grada Osijeka. Ako je to istina, potrudit ću se provjeriti i poduzeti nešto. Pravni stručnjaci i političari zaduženi su za zakone, a mi obični građani za sitna dobra djela koja će barem malo olakšati život psima te rad volonterima. Redovno kupujem njihove kalendare koji su gotovo umjetnička djela. Beđ, majice sam kupila, ogrlic, ove marame za pse i ponosna sam na ove mlade ljude. Koji su svjesni kako se ljubav množi jedino kada se dijeli. Terčika je danas domaćica ovoga eventa. Došla je, iako i da nađemo udomitelje, moram priznati da bi se teška srca odvojila od nje. Upoznajte i vi taj osjećaj. Memorijal Franje Krežme susret mladih gudača održava se ovoga vikenda u Osijeku. Kroz tri dana u glazbenoj školi ugostit će se vrhunski mladi glazbenici koji će stečena znanja i umijeća prezentirati zainteresiranim posjetiteljima. Manifestaciju organizira Glazbena mladež u Osijeku, a prva večer bila je rezervirana za osnovno i srednjoškolce. Sudionici ovogodišnjeg memorijala Franje Krežme odabrani su natjecanjem u kojem su odabrani najbolji glazbenici svoje generacije. Riječ je o međunarodnoj manifestaciji u kojoj će se predstaviti mlade nade gudačkih instrumenata. Naši građani mogu uživati zato što je to program koji je jednostavan, koji je dopadljiv i oni koji možda ni ne znaju slušati klasičnu glazbu i tako dalje mogu uživati u ovim djelima. Posebna gošća memorijala je Sara Čano iz Slovenije, koja je na natjecanju violončelista osvojila posebnu nagradu, sudjelovanje u ovom memorijalu. Sviram već 8 godina. Počela sam kod moje mame, koja je bila moja profesorica do prije godinu dana. Tad sam počela ići na konzervatorij za glazbu i balet Ljubljana. I u stvari je ona me inspirirala da počnem svirati violončelo. Muzika.
Jedan od velikih talenata kontrabasa je Igor Šajatović iz Zagreba. Skromno kaže kako mu sviranje predstavlja zadovoljstvo i ne doživljava vježbanje kao nekakvu obavezu. Nekom treba cijeli dan, ali meni ne treba baš toliko. Ono, kaj znam, 2-3 sata na dan da se vježba, to je to. Kada se stisne, kada je nastavno, na primjer, za tjedan dana, onda treba malo više vježbati, ali kad nema ništa onak zabilježeno, onda ono, 2 sata na maksimum, ne više. Mlade glazbenike smo pitali odakle ljubav prema instrumentu koji sviraju i općenito glazbi. Ne znam, u stvari, kao da je instrument dio mene i da je gudalo dio mene i da ja kroz instrument izvodim muziku. Pruža mi da, kako se zove, izrazim svoje emocije, svoje osjećaje i sve, svoju ljubav prema publici, prema ženama i tim stvarima uz kontrabas. Pošto ne znam uletavati ovakve riječima, znam s kontrabasom. Zamjenik osječkog gradonačelnika Vladimir Ham ovakve koncertne događaje vidi kao odličnu priliku za promociju Osijeka kao kulturne destinacije. Franjo Krežma kao jedno osječko čudo od djeteta koje je ogromne stvari radilo u jednoj tako mladoj dobi je definitivno velika stvar u svjetskim razmjerima. Dakle, u tako kratkom životu stvoriti tako puno je nešto što moramo kao grad znati cijeniti. Znamo, vidimo, imamo spomenik, sve u redu, ali je ovo u principu jedan pravi način gdje mladi talenti pokazuju ono što je on živio u svoje vrijeme, a što možda nije stigao izživiti do kraja. 13 mladih umjetnika kroz 3 dana trajanje programa zaključno s nedjeljom zaokružit će ovogodišnji 23. memorijal Franje Krežme. Malo nogometaš je Osijek Kelme, a još će pričekati na svoju prvu ovo sezonsku prvoligašku pobjedu, jer u 6. kolu prve Hrvatske lige Osječani su na domaćem parketu dvorane Zrinjevac poraženi od Split Tomija rezultatom 2:5, pa su sada na učinku od 3 poraza i remija. Splitski sastav, prepun hrvatskih reprezentativaca, dominirao je većim dijelom susreta, a prednjačio je Jelovčić s 3 postignuta pogotka. Za Osječane su strijelci bili Meter i Barišić, ali time su samo ublažili poraz. U momčadi Osijek Kelme osjetio se izostanak najboljeg igrača Dražena Čavara. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku, ujutro u unutrašnjosti i mjestimičnu maglu. Oblačni uz povremenu kišu bit će samo na sjevernom Jadranu. Vjetar većinom slab, južni. I dalje će biti iznad prosječno toplo. Jutarnja temperatura kretat će se tako od 6 do 11, na Jadranu do 16, a najviša dnevna u unutrašnjosti zemlje neznatno niža od jučerašnje, kretat će se do isto visokih 13 do 17 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, s prognozom vremena stigu smo do kraja dnevnika. Od nas toliko, ali ostanite u nastavku s program Osječke televizije. Doviđenja.